Radio Roman. Suzana Matić. Samo sanacije. Prvi ulomak. Bilo je to zato jer nisam znala odgovoriti na pitanje koje su mi postavljali, a htjela sam zato jer bih o tome tko sam rekla previše, pa bih uvijek trebala reći još malo. Zato jer sam se trudila prejako, nakon što se predugo ne bih trudila uopće. Zato jer ne vjerujem da se osjećaj mogu imenovati. Zato jer je ono što nam nedostaje u stvari ono što najviše jesmo. Tirando, Tirando i Apojando, i Apojando. Istrčala sam malo prije svoju šumu. Trčala sam je kao bez duše, kao da mi ovisi život o toj trci. Osjetljivost je dominanta u mojoj strukturi i nema veze s muško-ženskim odnosima, baš kao ni ništa drugo i sve u mom životu. A opet, dominanta u strukturi je dominanta u strukturi, a struktura je struktura i sastavljena je od puno komadića, a njihovo nespominjanje ne znači nepostojanje, nego baš suprotno pa stanem racionalizirati vlastiti život i zamjerim si gorko što ne mijenjam sustav rasvijete kojim osvjetljavam komadiće u strukturi što puštam tu drugu sebe da koristi moj životni let za svoje nebeske padove. I onda pomislim, daj, gle, ti si jedna sasvim zadovoljna, Suzana. Pomisli samo na sve te ljude koji te iskreno vole, Sjeti se posla koji voliš i koji te nagrađuje svoje krasne djece, jer samo bi se od njihove ljubavi i energije moglo živjeti. Sjeti se svoje šume i trka kojim je uživaš. I sve mi se to u jednom času raspistri Kao što mi se razbistrilo jučer dok sam slušala svog devetogodišnjaka kako svira gitaru i ushićeno mi govori... Mama, ovo je tako cool pjesma. Počinje odmah s D2. No, opet, ja znam da nikad neću naučiti kako se hvata taj famozni kul cool D2. Baš kao što nikad neću naučiti kako se hvata ta kul cool ja. I kao što nikad u sav životni stakato neću uspjeti razumjeti kad mi se kaže... Ne žali za prošlošću. Jer uza sav dužan ushit koji poklanjam budućnosti nije mi jasno. Ako neću žaliti za prošlošću, za čime ću onda žaliti? Tebe nisam pobijedila zaboravom. Ja sam tebe pobjedila svojim vremenom. Ja sam tebe pobijedila boljim. Ja sam tebe pobjedila nježnošću. I dalje od ovoga ne treba. Ja sam tebe pobijedila jer sam te nekad jako voljela. Izlazak iz ormara Pitala me M neki dan. A što nikada nisi obukla ono i ono i ono i ono? Što smo onda zajedno kupile? Slegnula sam ramenima. Mislila sam, kako da ti objasnim, da čekam da opet budem lijepa. Ti zbilja nisi normalna. Moje mlađe djete jučer mi je rekla, tako si mi lijepa, mamice. Trudila sam se, Zlato, rekla sam zbog tebe. Htjela sam da budem lijepa na tvom roditeljskom sastanku. A gledala sam te jučer, rekla je. E, mislila sam se, tako si lijepa, a kako to da se nitko ne oženi za tebe? Gledala sam je u šoku. Nikad nijedna rečenica nije proizvela ovakvo potresanje svega mog krvavog ispod margina, jer bilo je to dijete koje još uvijek nije preboljelo, koje još prije par mjeseci pisalo sastavke iz perspektive djevojčice koja živi s oba roditelja i nakon kojih me njena učiteljica zove u suzama. Pitala sam se, kada se to dogodilo, da me toliko prerasla? Jutro sam iz ormara izvadila onu, onu, onu i onu stvar, sa svake sam odrezala etiketu. Mizan Sen. O bože, ja se mogu smjestiti u orahovu ljusku i smatrati se kraljem beskrajnog prostora. Hamlet. Hamlet. Moje riječi od uvijek bježe iz točnosti kao iz tijesnog numeriranog sjedišta i dok samovoljno upadaju u njegove, znam da zvonim mobitelom za vrijeme najpotresnije scene. Ja sam tako je brizne u plaću uvijek na pogrešnom mjestu, u uvodu najčešće. Moj plać na pravim tužnim krajem imam već iscrpljen na udaljenoj sigurnosti. Ne volim na istim mjestima osjećati kao i drugi. Počinjem se koncentrirati tek negdje u sredini, smijem se jedino zanosno. Ja ne ostavljam ništa van sebe, čak ni za pola sezone igranja u životu koji pato se znači, a dok svi žele bis, ja sam svoj pljesak već odavno odradila trotočkama. Često iz reda izlazim na vrhuncu radnje, pa podignem čitav red tijesnih numeriranih mjesta samo jednim još k tome nepristojnim izlaskom, krivo okrenuta okosi možda je taj tren s didaskalijama predviđen za moj stid, jer u istinu ništa još nije gotovo i puno toga je ostalo neizgovorenog. Ali moje vrijeme uvijek brza, bar jedan činu naprijed, jer kuca s mjesta gdje su sva biti ili ne biti, jesam. I možda sam samo krivo okrenula mali zlatni dalekozor, pa je zato ono daleko na jednom postalo nepodnošljivo blizu. Ali moji šaptači koji ne znaju ni tekst, ni kako ga šaptati dahom, ni kako je napisani kraj, znaju dozivati glasno, grleno, s druge strane tapeciranih vrata nad kojima crveno svijetli egzit. Ipak uvijek znam da je pozornica bila stvarnija od mene i osjećajnija. Phantom of the Opera najvažnije je posložiti prioritete. Ja sam luta za voćem i putovanjima. Odnosno, najluđa sam za putovanjima u zemlje s egzotičnim voćem. Proljeto sam neko vrijeme provela u Njujorku. Voće, nula bodova, no, svejedno, nisu neboderi bili to što me potreslo. Nisu ni mostovi. Iako sam gledajući Bruklinski pomislila da sam valjda na to mislila kad sam u sastavku na temu Moje buduće zanimanje pisala o mostovima. U podnaslov sam se stavila arhitektura. Pa razvezlo mostovima na svoj hipi način. Mostovi nas povezuju, spajaju i kako je to divno, bla, bla. No eto, sastavak je dobio neke nagrade, meni je omogućio jedno putovanje, pa sam na koncu samu sebe uvjerila da fakat ima u tim mostovima nešto. Sve podredila vijaduktu prema arhitekturi i kad sam se konačno našla tamo, surprise, mostovi su nisko gradnje a onda sam nakon jako jako puno godina pogledala brodvesku postavu fantoma u operi koju sam kao jako jako mlada cura gledala na vestendu lik pod maskom za kojeg se ne zna tko je koji je mračan i skriveni razoran pomalo lirski ali brutalan i koji na nekom svom tavanu reže kristalne lustere što se onda ruše treskom inspiriranju anđeosku eteričnu da pjeva milo zvučno i nestvarno lijepo a koliko to može biti uvjerljivo? Ova priča još uvijek ne dopire do mene. Osim što najljepše iz mene ponekad izvuku ljudi za koje ne znam tko su. I jesu li uopće? Didaskalije Marlonu bradu. Teatar, ruski pisci i svakodnevni podsjetnik sebi ne zaboravi obuti cipele ujutro, tri su najpocrtavanije stvari u mojim dnevnicima. Prije par mjeseci dok me Čežnja razdirala u pismima kojih se ne bi postidjela ni Tatjana Larina, upitala me Što misliš? Smijemo li se zabavljati dok čeznemo? Ja sam rekla, naravno da smijemo. A ona me uvela u kazalište na ulaz za glumce. Bio je petak. Ja sam kročila prema Gogoljevom revizoru u prekrasnim novim cipelama za čije mi obuvanje nije trebao podsjetnik, niti je trebalo pokleknuti. Ništa nije jednostavno, ali baš tako treba biti, mislila sam. Jesen je opet, a ja se to prisjećam ne kako se zovem, nego kako se opet zovem, jer je to nisam bespovratno slomljena. Možda sam samo zanimljivo slomljena. Ja volim ovaj grad i on voli mene nedostajala sam mu. nedostajali su mi ljudi koje poznajem nedostajala mi ova prekrasna plauša idemo u teatar a poslije ćemo zaluditi sve muškarce u gradu ulaz sa glumce još jedna prekrasna plauša jedan mladi glumac pa jedan koji se do slovce smije do suza. Suze mu pade u grozdovima, a njegova cura na visokim petama u maloj crnoj haljini, pa onda crni kazališni mačak koji drijema sklupča na crnoj fotelji i ja na drugoj crnoj fotelji u maloj crnoj haljini. U fotelji do mene sjedi navodno stara glumica toliko puna duha da je u stvari duplo mlađa od mene. Kaže, gledaj me na onoj slici. Da, to sam ja. Vidi me kako sam lijepa. Gledam lijepu sliku lijepe žene. A gle me tamo, na onoj. Tu glumim u tri sestre. Dobila sam nagradu za tu predstavu. Cijelo vrijeme sam razmišljala kako bi to Brando odglumio. Glumila sam kao Brando. Vidi kako na toj slici izgledam kao Brando. Pogledam sliku i dok još očarano mislim, zbilja izgleda kao Brando. Ona na jednom reče kao da je osjetila ulje za ukapanog u neke od očiju koje u tom času gledaju. Ljubav je najgluplja stvar na svijetu. Sačuvaj me, Bože, ljubavi. Pješte od ljubavi koliko vas noge nose. Ljubav. Ljubav je iluzija. Kad kažeš ljubav, u stvari kažeš tuga. Ljubav, pa to samo znači tona tuge. Seks, laži i video. Kažem mu da ne znam što je Blu-ray i da volim single naslove filmova ispisane vodootpornim markerom na zrcalnoj površini dvd jer mi izgledaju kao ljubavničke poruke ostavljene ujutro na ogledalu u kupovnici i kažem da sada kad je zaustio reći koji je njegov najbolji film s tom i tom glumicom, ne smije pogriješiti jer je užasno važno da to bude i moj najbolji film s tom i tom glumicom. Pa mu se smijuće, se zatvaram dlanom usta, nemoj pogriješiti, molim te, nemoj pogriješiti, važno je, koncentriraj se. I kažem da se lovim i za gum kad vidim dimljačara i na koncu kažem, ma ti se sam uvijek pališ na isti tip. On kaže... Ti uopće nisi tip, ti si totalna suprotnost svim tipovima i kaže mi možemo namjesto dimnjačara brojati pekare mala i na koncu kaže zavidim tvoje odjeći prolazim kroz uloge više njih istovremeno i igrala sam životom jako nježno znam ali tko bi uopće sada odigrao i gdje pa u međuvremenu prizorujem prgavu i čudljivu i zavodljivu, pa zavodim svježe i intenzivno kao mirisna peciva iz delog spekarnice, podmećem se topla, meka pod jutarnju gladi prste, onda se kroz dan smrvim u pet oporih aroma paprenjaka i sve prki osjećaje umačem u gorku kavu, a nemilosrdno vraćam onu kavu koja ima čokoladne mrvice u pjeni. Osjetim pogled preko leđa, kažem. Daj mi samo pet minuta da završim. Mislim da pišem o tebi. Nešto lijepo. Ali ne smiješ kasnije povjerovati u to. To je fikcija. Znaš da ja samo iskoristim ljude za priču. A ti znaš i koji je moj najveći strah. Da ću biti ulovljena u igri i optužena da ja tu nešto kao za ozbiljno. Čita mi iza ramena. Smješka se i kaže. Znam da je fikcija. Ti uopće nisi popila onu kavu iz koje sam ti izvadio mrvice a ja onda brzinski završim priču. Poslije ću se izmrviti u malo slatkog šećera za vene. Jednog davnog dana kad je Alisa odrasla, gledala sam u muške otiske prsti u koji su ostali na zrcalu dimenzioniranom za usamljeničko pranje zuba. Je li moguće da sam ga preopteretila? Otiske sam obrisala, iako ih je ostavilo ono što me nježno diralo. Nekad se ne volim pokazati kako teško zaboravljam, no vrlo lako mogu zamisliti da sam u tom času ugrizla donju usnu zbog želje. Želje koja nije bila zaslužena ničim nego finim rukama dugih prstiju koji znaju i to kako se ostavljaju otisci na ogledalu u kojoj ću poslije jaloviti svoj odraz stranici 93 knjige koje mi je dopala. Ljubav dolazi kad joj se najmanje nadamo i kad je ne tražimo. Ja ti se ne nadam uopće. Ne tražim te ni najmanje. Ali svejedno, nemoj se ni za Boga osjećati pozvana da mi zato pozvoniš na vrata. Neću ti otvoriti. I nisam te se sjetila. Moj Bože, ni sama ne znam koliko te se nisam sjetila. 1462 dana, 16 sati i 21 minutu ni ne pamtim te. Pa to što kažeš da smo jedna drugoj obećali da se nećemo razdvojiti, da će nam misli biti istovite, da će nam se uzdasi od duša u istom koraku otkidati. Ja zbilja ne znam u čemu ti to govoriš. A ako ipak budeš toliko glupa da dođeš, ja te neću čuti kad ćeš zvoniti. Iščupala sam zvono i žice. A ako ćeš zakucati, ja te svejedno neću čuti. Udubljena sam u život. Pa čemu kucati ako znaš da ja gluho radim i gluho pišem, gluho izlazim i putujem i gluho družim se, ljubim. Mogu ovako gluho bez tebe za uvijek, pa ti neću otvoriti nikada. Pa i kad bi ti je za uvijek spavala sklupčana pred mojim vratima. Pa i kad bi me čekala svih onih 1462 dana, 16 sati, 21 minutu, koliko ja ni sekundu tebe čekala nisam. Mogu ovako gluho bez tebe za uvijek. A ako ipak pozvoniš, i ako će zvono ipak raditi, posve slučajno, i ako ti posve slučajno otvorim vrata, i ako te posve slučajno ne otjeram, to je samo zato jer sam čekala nekog drugog. I ako on ima tvoje lice, to je samo zato jer ti imaš njegovo. Ubojica Nakon što sam ono jednom ubila ljubav stihom, mislila sam Dakle, ja sam ta koja je napokon stala na kraj i toj ljubavi. Ja sam ta koja je jednog dana odjenula crveno, uzela mač u svoje ruke i... Ja sam ta koja je onda dobila plauzi na koju su bacili konfete. Ja sam taj gratis ubojica koji je drage volje obavio prljav posao. Moram nekako prodisati. Mislila sam, Lako se osjeća netko tko ne stigne shvatiti da je vodio tigra na svilonoj usici. Netko tko je upravo počinio ubojstvo na mah. Netko tko iz svoje kvarne prirode čula naglo skrene u neoprostivu prirodu zločina. Udah, izdah. Možeš ti to. E, mislila sam, a, dakle, ovo su ruke koje su pretvorile sve svoje sjekere u pera. Udarile njima, pa ih onda predstavljeno odbacila na pod. Možeš, polako. Udah. Mislila sam tko se peralača. Izdah. Oprosti, reče mač i zaplače. Izdahnog. Gledala sam i kako leži beskaruna na podu. Prislonila sam uho na njena usta. Onda sam u panici, kao i mnogo puta do sada, u svoje ogledalo pokušala uhvatiti njeno disanje. Nije disala. Ja sam te stvorila. Ne diše. Ja sam te čitav život nosila. Možeš. Polako. Udah. Se zavimo na rukama. Udah. Izdah. Možeš ti to. Ja sam te pokorila. Možeš ti to. Udah. Ja sam te pogubila. Izdah. Ja ću te život opet udahnuti. Udah. Izdah. Udah. Izdah. Udah. A to što kažeš da će nam se uzdasi od duša u istom koraku otkidati ja dobro znam o čemu govoriš slušali ste prvi ulomak radio romana suzane matić samo sanacije dramatizacija dubravko Torijanac. sudjelovali su asija jovanović ana kraljević dunja sepčić i damir šaban glazbena urednica Adriana kramarić Ton Lana Deban, redatelj Dejan Šorak, urednica Maja Gregl. Hrvatska radiotelevizija, odjel drama 2014.